U protekle dvije godine kroz projekat Panonsko-Jadranska veza renoviran je dio tuzlanskog izletišta Ilinčica. Osim uređenja samog izletišta i postavljanja mobilijara, adaptiran je i centralni objekat ovog izletišta, Dom prirode. Adaptacija izletišta Ilinčica počela je prije dvije godine i za to vrijeme je urađeno mnogo toga. Najznačajnija je obnova Doma prirode. Uređenje ove kuće, potpuna njena adaptacija je koštala 315.000 maraka. Ovih ostalo 300.000 maraka koliko smo mi dobili sredstava zajedno sa općinom Nijemci i sa Nacionalnom parkom Crne Gore, smo uredili rasvjetu, uredili i to savremene LED rasvjetu, uredili 16 piknik lokacija, vidjeli ste i pametne klupe širom Tuzle. U sklopu izletišta uređena je edukativno-biciklistička staza u dužini od 4 km koja je označena odgovarajućom signalizacijom i na kojoj su postavljene edukativne table sa informacijama o flori i fauni izletišta Ilinčica. Planirano je da se nabavi ovdje 20 bicikala koje će građani moći koristiti. Naravno, cilj nam je svima dovesti građane i posjetioce na ovaj lokalitet kako bi u najboljoj mogućoj mjeri mogli iskoristiti sve resurse i potencijale koje ovaj lokalitet nudi. Sredstva je Tuzla dobila od Evropske unije kroz projekat prekogranične saradnje sa Hrvatskom i Crnom Gorom. Vodeći partner projekta je općina Nijemci iz Hrvatske. Mi smo pri kraju svih projektnih aktivnosti i mislim da će zasigurno u roku od kojim je i zadan biti sve projektne aktivnosti gotove i završene. Što se tiče same Ilinčice, vrlo lijepo izletište i zasigurno da će svim mještanima, to jest građanima grada Tuzle, ali isto tako i njihovim gostima koristiti za odmor i rekreaciju. Glavni cilj projekta odnosi se na obnovu postojeće i izgradnju nove turističke infrastrukture u sve tri partnerske zemlje, čime je omogućeno bolje korištenje prirodnih resursa, što bi kao rezultat trebalo imati povećan broj posjetitelja ovim turističkim lokacijama.